Dobar dan, danas ću vam pokazati jedan savršeni recept za suhe kolačiće koji je provjeren po 100 puta, a dala mi ga je jedna osoba koja radi u renomiranoj slastičarni. Vjerujte mi da je ovaj recept fantastičan. Prosite 500 grama brašna. Dodajte 250 grama maslaca. Dodajte 1 vanilin šećer. Dodajte 120 grama šećera u prahu. Dodajte 1 jaje. Sve lagano promiješajte, pa lagano umjesite tijesto. Ostavite tijesto u hladnjaku sat vremena. Stanjite tijesto i izrežite oblike po želji. Stavite peći 10 minuta na 170 Celsijusa, ali sve ovisi o vašoj pećnici. Kad ste ispekli kolačiće, pospite ih šećerom. Puniti marmeladom ili namazom po izboru. Odlični su i jako ukusni kolačići. Hvala što ste pogledali moj video.